Županija dodijelila je potpore za edukaciju korisnika mjera ruralnog razvoja. Radi se o sredstvima koja su namijenjena za održavanje raznih predavanja i edukacija iz poljoprivrede, te organizaciju putovanja u stručne institucije, kao i u susjedne zemlje, da bi naši poljoprivrednici mogli čuti iskustva njihovih poljoprivrednika u povlačenju sredstava iz fondova Europske unije. Mjere ruralnog razvoja se u Krapinsko-zagorskoj županiji provode već 3 godine. Prvo od tih mjera je mjera edukacije. Nama je izuzetno drago da svake godine dobivamo sve veći broj zahtjeva i prijava na te mjere. Ove godine Krapinsko-zagorska županija je predvidjela 250.000 kuna za te mjere. Ukupno smo dobili 126 zahtjeva, od toga je 94 zahtjeva smo odobrili u vrijednosti od 156.000 kuna. Mjere se odnose na aktivnosti posjeta stručnim institucijama i drugim poljoprivrednicima u Europskoj uniji, te mjere pohađanja i organiziranja raznih predavanja. Na ovaj način mi ćemo posjetiti Sloveniju, posjetiti razvijene centre poljoprivredne i škole koje imaju dugogodišnju tradiciju. Na taj način mislimo i svakako smo sigurni da će naši učenici doći do dodatnih znanja, sposobnosti, vještina koja će moći koristiti i u daljem učenju ili nastavku školovanja, a prije svega računamo da će otvoriti OPG i da će na svojim imanjima početi raditi, samo zapošljavati se i lijepo, da kažemo, te poljoprivrede živjeti. Pčelari se susreću s mnogim bolestima, te su zatražili sredstva za organizaciju stručnih predavanja. Tražimo pomoć od stručnjaka, tako ćemo educirati naše pčelare upravo putem tih predavanja, i tu zahvaljujemo županiji što su nam pružili ta sredstva, da jednostavno naše pčelare educiramo da pravilno rade i naravno da u konačnosti nam pčele ostanu žive. Provođenje ovih mjera pokazalo je da poljoprivrednici shvaćaju nužnost obrazovanja i prihvaćanja novih tehnologija i da vrlo rado odlaze na sajmove i usavršavanja. Današnja poljoprivreda traži ljude s visokim stupnjem širokog obrazovanja, kako iz poljoprivrede, tako i iz ekonomije i pravnih pitanja.